Mi smo učenici Srednje medicinske škole Jezero i budući zdravstveni radnici. Izabrali smo ovu školu, školu iz koje izlaziš sa znanjem koje znači humanost, pomoć i život. Ja sam budući fizioterapeutski tehničar. Ja sam akušerski ginekološka sestra tehničar. Ja sam budući psihogerijatrijski tehničar. Ja sam buduća pedijatrijska sestra tehničar. Stavljamo potrebe drugih ispred vlastitih potreba. Posvećujemo se drugima. Pomažemo drugima. Spoznajemo koliko u stvari treba da cijenimo svoj život i svoje zdravlje. Divno je gledati pacijenta koji je prije par mjeseci bio vezan uz postelju, a sada voda. Pacijenta kroz čije ozdravljenje smo on i ja zajedno prošli. Velika je čast pomagati ljekaru prilikom poroda. Također je velika odgovornost pružiti brigu porodilji u osobu ljekara. Od moje struke zavisi život majke i novorođenčeta. Zadovoljstvo je rad s osobama treće životne dobi. Puno mi znači kada nam se zahvaljuju pacijenti i njihove porodice, naročito kad u teškim situacijama uspijemo spasti pacijenta za kojeg smo mislili da više nema nade. Divno je poroditi zdravo dijete čiji ste razvoj pratili. Rođenje djeteta naše je najdivnije što dvoje ljudi i zdravstveni radnik može doživjeti. To je pravo čudo. Medicinske sestre pružaju njegu, saosjećanje i utjehu, i to bez recepta. Biti medicinska sestra znači suzdržavati vlastite suze i stalno crtati osmijehe na licima ljudi. Medicinska sestra tehničar nije posao već način življenja, jer svakom pacijentu treba heroj.